Naselje Peyton postalo je pravo ratište između stanara postojećih zgrada i dvojca branitelja invalida, vlasnika zemljišta na kojima bi trebali izniknuti njihova nova zgrada. S time počinjemo ovaj pregled tjedna. Ivica Buterin i Ivo Banović prema građevinskim dozvolama koje imaju krenuli su raditi kolni prilaz svojoj budućoj građevini i doveli dio građevinskog materijala. Na ulicu su u tom trenu izišli stanari postojeće zgrade i onemogućili prolaz bageru, pozvana je policija i odvjetnici i stvar je još jednom zaustavljena. U međuvremenu je na sve reagirao i grad Dubrovnik, a ova građevinska trakavica nastavlja se do sudskog pravorijeka koji će reći hoće li se i kad moći početi graditi nova zgrada. Uz prepune tribine Gruškog plivališta ovoga tjedna održana je utakmica između Juga Croatia osiguranja i Galatasaraja, a sav prihod išao je u humanitarne svrhe za liječenje Pava Hadžije. Utakmica je završila pobjedom Juga s 11:5, a to je ujedno i treća pobjeda dubrovačkih vaterpolista u LEN Ligi prvaka. Navijači su transparentima pokazali da su na tribinama zbog Pava, ali i da im se ne sviđa odluka uprave Juga prema kojoj je kažnjen kapetan Nikša Dobut. Dubrovačka fotografkinja Najka Mirković ovoga je tjedna u galeriji Sebastian otvorila svoju devetu po redu samostalnu izložbu naziva Letači gradskih kultova. Ovoga puta tema su gradski golubovi kao metafora duše grada. Fotografijom se Najka Mirković počinje baviti još 1986. godine i spada u eksperimentalnu struju suvremene hrvatske fotografije i u svoja gotovo tri desetljeća zaljubljeničkog sustavnog razvoja svojih likovnih sposobnosti došla je do iznimnih postignuća. Učenici osnovne škole Marina Getaldića i članovi međunarodne organizacije PISRAN trčali su ovoga tjedna utrku mira preko Straduna. Trka je startala kod Onofrijeve fontane, a cilj je bio u školi Marina Getaldića, gdje su učenici u školskoj sportskoj dvorani za članove PISRAN-a otpjevali kolendu i prikazali svoje vještine u džudu, nakon čega su u dvorištu škole zajednički posadili stablo mira, maslinu. Sličnu stvar napravili su i u osnovnoj školi Lapad, gdje im je baklju mira donio biskup dubrovački Mate Uzinić, a stablo masline oni su posadili u školskom vrtu. Zbirka pjesama Tisuću šiba preko usta dubrovačkog pjesnika i akademika Luka Paljetka predstavljena je ovoga tjedna na maloj sceni Teatra Bursa. Promocija je održana u organizaciji Društva dubrovačkih pisaca, a zbirku su predstavili Katja Bakija i Antun Nodilo. Zbirka je načinjena od 100 pjesama, svaka se sastoji od 10 stihova, ukupno 1000 stihova. Zbirka Luka Paljetka, 10. knjiga koju je Društvo dubrovačkih pisaca objavilo u 2014. godini, a ukupno je ovo čak 26. njihovo izdanje. Prometna nezgoda dogodila se danas u Lapadu u kojoj je vozač Toyota dubrovačkih registracija, nakon što mu je pozlilo, sletio na sam prag obližnje butike. Na mjesto nezgode odmah je stigla i hitna pomoć, a vozač je prevezen u opću bolnicu na utvrđivanje ozljeda. Nakon istrage policije bit će poznate i sve okolnosti ove neobične nezgode. Za kraj pregleda tjedna ostavljamo jedan uspješan završetak. Radi se o projektu postavljanja radara na Žarkovici u projektu Adria Radnet. Postavljanje radara i uključivanje u mrežu zajedno s talijanskim i albanskim samo je dio hidrometeorološke mreže koja će pomoći u prevenciji i spašavanju života svojim stanovnicima i turistima, ali i u sigurnijem odvijanju zračnog i pomorskog prometa. Precizne prognoze, satelitske slike i druge informacije koje dubrovački radar smješten na Žarkovici osigurava, uključit će i u mrežu triju velikih radara na kojima radi Državni hidrometeorološki zavod. Adria Radnet projekt je vrijedan oko 20 milijuna kuna.